noć je hladna i vlažna, a sivo nebo nad Marsejom neumoljivo natapa kamene uličice staroga grada. U daljini se čuje prigušeni šum valova koji udaraju o mračne i maglom obavijene dokove. Pred masivnim, zastrašujućim zidinama utvrde Fort St. Nicholas stoji jedan mladić. Nema još ni 18 godina. Njegova je odjeća posve natopljena kišnicom. Džepovi su mu prazni, a u očima mu se zrcali duboka praznina dječaka koji više nema što izgubiti. On dobro zna da se iza tih teških drvenih vrata nalazi regrutacijski centar Francuske legije stranaca. Mjesta na kojem se ne traže obiteljska imena ni objašnjenja prošlosti, već spremnost na tihi nestanak iz vanjskog svijeta. On ne bježi od zakona, niti traži laku zaradu. On bježi od sive svakodnevice i unutarnje boli koja ga prati od djetinjstva. Kada te hladne noći njegova promrzla ruka napokon pokuca na ta teška drvena vrata, dječak koji je bio samo sekundu prije prestaje postojati. Njegovo pravo ime bit će privremeno izbrisano s lica zemlje, a njegova prošlost zamijenjena strogom vojnom tajnom. To je trenutak u kojem započinje nevjerojatna transformacija Ante Gotovine. Ovo nije uobičajena priča o slavnom generalu. Ovo je filmska priča o dječaku koji je morao simbolički umrijeti u blatu i afričkom pijesku kako bi se u njemu rodio ratnik koji će jednog dana spasiti svoju domovinu. Da bismo uopće mogli razumjeti tu daleku marsejsku noć, moramo se vratiti 14 godina unatrag, na sunčani otok Pašman, u malo ribarsko mjesto Tkon. Bio je 4. ožujak 1959. godine. Dan je bio neobično miran, prožet onim prepoznatljivim dalmatinskim mirisom soli, suha krša i borovih iglica. Trogodišnji Ante igrao se bezbrižno u dvorištu sa svojim mlađim bratom Borisom, dok je njihova majka Ana u kući dojila tek rođenu sestru Anicu, staru tek nešto više od mjesec dana. Nedaleko od njihove obiteljske kuće, građevinski radnici su minirali teren kako bi dobili kamen za gradnju trafostanice. Nitko nije slutio da će se u samo jednoj sekundi sve pretvoriti u stravični pakao. Zrakom je iznenada odjeknula eksplozija, a komadi oštrog kamenja poletjeli su prema dvorištu nevjerojatnom brzinom. Tjerana isključivo majčinskim instinktom, Ana je istrčala iz kuće, bacila se preko svojih dječaka i prekrila ih vlastitim tijelom. Svojim je leđima primila siloviti, smrtonosni udarac krhotina, spasivši ih od sigurne smrti, no njezino je srce u bolnici ubrzo prestalo kucati. Ta strašna žrtva majke ostavila je dubok, nevidljivi ožiljak na dječakovoj podsvijesti. Nakon majčine prerane smrti, obiteljski se život raspao. Otac Milan, shrvan gubitkom i pritisnut teškim siromaštvom, morao je otići raditi u Zagreb, dok je brigu o 3 malene siročadi preuzela teta Marija Miočev u skromnoj kućici u Pakoštanima. Odrastanje bez majčine topline i očinske prisutnosti oblikovalo je Antu u iznimno povučeno, tiho i mirno dijete. Bio je to dječak koji je rijetko govorio. Radije je provodio sate promatrajući more s nekom neobičnom, preranom ozbiljnošću u očima. Sa samo 16 godina donosi radikalnu odluku. Ukrcava se na trgovački brod kao običan mornar i odlazi u potpuno nepoznat svijet. Na obali ostavlja obitelj, a svojoj se kući i pakoštanskim ulicama neće javiti niti vratiti idućih dugih 20 godina. Otišao je u tišini, ostavljajući iza sebe tek jednu jedinu razglednicu i veliku prazninu u srcima onih koji su ga voljeli.
Nakon višemjesečnog plovljenja nemilosrdnim svjetskim morima, sudbina ga na koncu iskrcava na obali južne Francuske. Mladi se Hrvat odjednom našao na ulicama Monden-Nice, bez ikoga i ičega. Bez posla, bez novca u džepu, s oskudim znanjem jezika i pod stalnim keretom činjenice da mu je iz Jugoslavije stigao službeni poziv za odsluženje obveznog vojnog roka. Pomisao na povratak u sustav iz kojeg je tek pobjegao ispunjavala ga je dubokim opijom. Dok je sjedio posve utučen na zidiću pokraj ceste, prilazi mu čovjek čiji je pogled bio jednako surov, ali pun dubokog životnog iskustva. Ante Rosso, prekaljeni Hrvat koji je već osjetio vojnički dril. Rosso je u očima tog izgladnjelog tinejdžera odmah prepoznao onaj specifičan sjaj očaja i ponosa koji krasi ljude koji nemaju više što izgubiti. Čuvši njegovu priču, ponudio mu je jedini stvarni izlaz koji prihvaća one koji nemaju kamo. Ponudio mu je legiju stranaca. Tako se mladić ubrzo našao pred masivnim zidinama Fort St. Nikolasa u Marseju. Proces selekcije u legiji stranaca nije običan ispit. To je nemilosrdna psihofizička vivisekcija u kojoj stručnjaci traže i najmanje pukotine u ljudskom karakteru i volji. No mladi Ante, naviknut na teški život i siromaštvo, pokazao je nevjerojatnu mentalnu čvrstoću. Prošao je sve eliminacijske ispite i potpisao ugovor koji mu je oduzeo dotadašnji civilni život. Vojni sustav službeno je izbrisao ime Ante Gotovina. Dobio je posve novi identitet, ime Andrija Grabovac, fiktivno rođen 10. prosinca 1953. godine. Postao je samo broj 151 408. Iz Marseja je odmah prebačen u Castelnaudary, zloglasno sjedište 4. pukovnije legije stranaca, smješteno u surovim ravnicama južne Francuske. Tu počinje njegov stvarni silazak u vojnički pakao. Obuka u legiji stranaca osmišljena je s jednim ciljem, da u potpunosti slomi tvoju individualnu osobnost i od tebe stvori prazno platno na kojem će instruktori ispisati nova, željezna pravila discipline. Svi regruti odmah dobivaju potpuno jednake, grube uniforme, briju im glave do kože i oduzimaju im svaki oblik privatnosti. Živalj postaje strogo kontrolirani, neumoljivi ciklus fizičke patnje koji počinje u rano, mračno jutro, točno u 5 sati i 30 minuta. Zvuk oštre zviždaljke i grubi glasovi dočasnika kidaju san regruta koji imaju tek nekoliko kratkih sekundi da se odjenu i pospreme svoje krevete pod savršenim vojničkim kutom. Svaka nepravilnost, slabo izlancana čizma ili prašina na ormariću kažnjava se brutalno i javno. Nakon buđenja slijedi prva jutarnja prozvanka, u legiji poznata kao apel, na kojoj se detaljno provjerava je li netko pod okriljem noći odlučio pobjeći iz baze. Odmah zatim započinje nesmiljeni jutarnji fizički dril. Kilometri trčanja pod punom, teškom ratnom opremom, dok noge gore od napora, a instruktori iz svih krajeva svijeta, surovi Kazahstanci, Nepalci i Englezi, ne pokazuju ni mrvicu empatije. Za svaku pogrešku kazna je trenutna i nemilosrdna. Sklekovi u blatu, trbušnjaci na hladnom betonu i penjanje po užetu bez korištenja nogu. Čuveni legijski moto svakodnevno je odzvanjao svakim kutkom baze. Legionaru se ne objašnjava, legionaru se naređuje. Prije nego što bi dobili pravo na skroman obrok, morali su odraditi takozvani apero, intenzivne fizičke vježbe koje bi ih dovele do samog ruba kolapsa. No u tom svijetu stalnog drila najgora je bila jeziva, duboka usamljenost koja bi nastupila s mrakom. Mladi Ante nije imao nikoga tko ga čeka, nikoga kome bi mogao napisati iskreno pismo.
Ta potpuna izolacija od svega što je nekada poznavao natjerala ga je da duboko u sebi pronađe neku novu, čeličnu snagu. Ljudi koji su dijelili te teške dane s njim bili su šarolika skupina slomljenih sudbina. Bivši kriminalci u bijegu, razočarani ljubavnici i ljudi pobjegli od ekstremnog siromaštva. Kulminacija tog višelahjesečnog pakla obuke bio je legendarni, brutalni marš od 120 km pod punom opremom, u vojsci poznat pod imenom Kepi Blanc. Hodali su danima i noćima kroz neravan teren bez sekunde sna, s nogama koje su krvarile unutar krutih čizama. No mladi Ante je išao dalje, korak po korak, tjeran neobjašnjivom voljom. Kada je napokon prešao ciljnu crtu i stavio na glavu slavnu bijelu kapicu, više nije bio bjegunac, već ponosni legionar. Njegovi iznimni rezultati brzo su zapeli za oko zapovjednicima, pa je odmah upućen na otok Korziku, u Kalvi, sjedište elitne druge padobranske pukovnije Legije stranaca. Tu prolazi najtežu padobransku i ronilačku obuku, sladavajući vještine koje su rezervirane isključivo za najbolje. Brzo napreduje kroz činove te postaje član elitne postrojbe komandosa Krap, namijenjene za najosjetljivije borbene zadatke duboko iza neprijateljskih linija. Tu je naučio kako razmišljati pod ekstremnim stresom i donositi munjevite odluke koje znače razliku između života i smrti. Prva stvarna ratna iskušenja nisu dugo čekala. Godine 1974. šalju ga u užareni Džibuti, na strateški iznimno opasan i nestabilan rog Afrike, gdje se po prvi put suočava s realnim borbenim djelovanjima. Slijede borbene misije u neprohodnim prašumama Zaira i divljim predjelima obale Bjelokosti. No povijesni događaj koji će u potpunosti definirati njegovu ranu vojnu karijeru odigrao se u svibnju 1978. godine u rudarskom gradu Kolveziju u Zairu. Pobunjenici su iznenada upali u grad, započevši stravičan masakar nad stanovništvom, a druga padobranska pukovnija dobila je hitnu zapovjed da izvede opasan zrakni desant ravno u srce neprijateljskog teritorija. Bila je to operacija Bonite. Vojni zrakoplovi letjeli su nisko, dok je teška protuzračna vatra neprijatelja parala nebo. Vrata aviona su se otvorila, a stotine padobranaca iskočilo je na ekstremno niskoj visini od samo 250 metara pod silovitom paljbom. Čim su im čizme dotaknule tlo, započeo je brutalni ulični rat prsa o prsa u kojem se borilo za svaki metar. Operacija je završila uspjehom, a Gotovina je naučio ključnu lekciju. Brzina, iznenađenje i maksimalna agresivnost u napadu mogu slomiti i višestruko brojnijeg neprijatelja. Njegov borbeni put nastavio se u nemilosadnim pustinjama Čada, gdje je 1981. godine smrt došla najbliže nego ikad prije. Tijekom jedne operacije u pješčanim dinama iznenada je odjeknuo tupi prasak snajpera, a metak ga je pogodio izravno u glavu. Pao je na vreli pustinski pjesak, no zahvaljujući nevjerojatnoj fizičkoj spremi i čistoj sreći, preživio je teško ranjavanje. Nakon dugog oporavka, ponovno se stavlja na raspolaganje Francuskom ministarstvu obrane, te pod novim imenom, Tony Monemarte, odlazi u Latinsku Ameriku. Služio je kao instruktor komandosa u vlažnim i opasnim džunglama Kolumbije, Gvatemale i Paragvaja, obučavajući tamošnje snage za borbu u nemilosrdnim uvjetima gerilskog ratovanja. Tamo je preživio teške tropske bolesti poput malarije, boreći se za šilikon u prašumama gdje je spas pronalazio u žvakanju listova koke. Postao je savršeni, hladnokrvni vojni stroj koji je prošao kroz sve oblike pakla koje planet može ponuditi. Godine su prolazile, a on je živio životom pustolova i vojnika s 1000 lica. No, početkom 1991. godine do njega počinju stizati prve prigušene vijesti o nemirima na Balkanu i o tome da se u njegovoj rodnoj Hrvatskoj sprema rat.
A onda, početkom svibnja, dok je sjedio u jednom dalekom kutu svijeta promatrajući televizijski ekran, sve se promijenilo u sekundi. Na vijestima CNN-a počele su se vrtjeti potresne snimke iz malog slavonskog mjesta Borovo Selo. Bilo je to 2. svibnja 1991. Ekran su ispunili prizori masakriranih tijela 12 mladih hrvatskih redarstvenika koji su upali u brutalnu zasjedu. Gledajući te strašne prizore, u njemu se nešto prelomilo. Ti dečki koji su ležali u krvi bili su sinovi njegove domovine, poslani u borbu bez oružja i bez ikakvog zapovjednog vodstva. Shvatio je da ga sudbina kroz najbrutalniju vojnu formaciju na svijetu pripremala isključivo za ovaj trenutak. Osjetio je neizdrživ poziv domovine, ostavio sve svoje poslove i kupio jednosmjernu kartu za Europu. U lipnju 1991. godine u Zagrebačku zračnu luku slijeće zrakoplov iz Buenos Airesa. Iz njega izlazi čovjek u civilu, sportske građe, mirnih i iznimno oštrih očiju. Odlazi ravno u regrutacijski centar i stavlja se na raspolaganje Zboru Narodne garde. To je bio trenutak u kojem je nestao legionar Andrija Grabovac, a na povijesnu scenu stupio general Ante Gotovina. Znanje koje je donio sa sobom iz legije stranaca pokazat će se ključnim u godinama koje su uslijedile. On je učio mlade hrvatske dragovoljce kako preživjeti, kako se kretati i kako poštovati disciplinu. Kroz teške napore i bitke od zapadne Slavonije i Maslenice pa sve do snježnih vrhova Dinare primjenjivao je lekcije koje je iskovao u dalekim pustinjama i prašumama. Njegova vojna genijalnost, koja će kulminirati maestralnim udarom u operaciji Oluja i oslobađanjem Knina, upisala ga je zlatnim slovima u hrvatsku povijest. No, ta pobjeda i ta sloboda imaju svoje korijene u onoj kišnoj marsejskoj noći 1973. godine. Da tada jedan izgubljeni dječak s Pašmana nije skupio hrabrost i pokucao na vrata legije stranaca, da nije prošao kroz nesmiljeni pakao obuke i preživio metke u tuđim ratovima, Hrvatska možda nikada ne bi imala zapovjednika kakvog je očajnički trebala u svojim najtamnijim trenucima. Legija stranaca bila je njegova surova kovačnica, a Ante Gotovina mač koji je oslobodio svoju domovinu.